Dobar dan i dobrodošli na kanal Samoljubav. Danas vam donosimo meditaciju Povjetarac za fokusiranje na sadašnji trenutak. Udobno se smjestite. Stavite slušalice radi boljeg doživljaja. Krenimo u vizualizaciju. Nalazite se uz jezero. Sjedite na klupi. Sunce vas lagano grije. Tako je ugodno toplo. Baš onako kako treba biti. Osjećate laganu toplinu po tijelu. Pogledajte jezero. Lagani povjetarac mreška njegovu površinu. Koja idila. Sada zatvorite oči. Opustite se. Duboko dišite. Postanite svjesni svoga tijela. Ugodno vam je. Sunčane zrake vas miluju. Tijelom vam prolazi toplina. Osjetite vjetar. Lagano vam mrsi kosu i miluje tijelo. Godi vam to strujanje zraka koje osjećate na sad već zagrijanoj koži. Hladi vas.
još se više prepustite ugodi. Udahnite sad duboko zrak oko sebe. Osjetite li miris livade? Cvjetni nektar se širi oko vas. Pčele zuje. Ponovo duboko udahnite. Upijte miris lipe u blizini. Divni, delikatni, medno-voćni miris lipe dominira u zraku. Preplavile su vas emocije. Nikad niste prirodu doživljavali na ovaj način. Kolike blagodati nam pruža. Osvijestite trenutak. Budite u potpunosti prisutni sada i ovdje. Još malo uživajte u ljepoti kojom ste okruženi. Kada ste spremni, otvorite oči. Želim vam ugodan dan.